Volio sam je. Stvarno sam je volio više od ičeg. Meni je bilo 16, a njoj 17 i bili smo u istom razredu. Svi u školi, to sam vidio na njihovim izrazima lica, pitali su se kako netko poput mene može dobiti takvu curu. Bila je poput anđela, uvijek ljubazna prema svima, uvijek draga. Nitko joj se nije usudio prići jer je njezina aura bila jednostavno posebna. A onda je mene, od svih baš mene, pitala da li bih htio izaći sa njom. Nisam bio neki ljepotan, nisam imao novac i nisam imao neko predobro mišljenje o sebi. Ali uvijek sam imao puno humora i ona je obožavala moje loše šale. Nakon nekog vremena jednostavno smo se zaljubili i postali smo par. Tad su došli ljetni praznici i ona je htjela provesti ljeto sa svojim curama na moru. Molila me da ne budem ljubomoran, ali naravno da sam bio ljubomoran. To je bila zadnja godina u školi i umjesto da sa mnom ode na more, ne, ona želi ići sa nekim curama. Nakon škole svatko bi od nas studirao u drugom gradu i veza bi ionako postala teška. Nisam joj htio pokazati ljubomoru, iako sam znao da će joj se tamo svi nabacivati. Javljala mi se svaki dan i redovno bi telefonirali, ali svejedno, ja sam sjedio doma i dosađivao se, a ona je partijala po moru. Jedan sam dan čak doznao da su 3 momka iz našeg razreda u istom gradu kao i ona. Nisam mogao podnijeti tu trojicu. Jedan od njih, Nikola, čak mi je otvoreno rekao da ja nisam zaslužio i da je predobra za mene. Htio sam uzeti prvi bus i otići tamo, ali to bi samo pogoršalo stvari. Tako sam odlučio ostati doma i nekako ne misliti na nju. No onda jedne noći, oko 2 sata ako se točno sjećam, Nikola mi je poslao nešto na Snapchat. Bio sam radoznao i kliknuo na njegovu poruku, iako nisam imao nikakve veze s njim. Slika u nekom mračnom i čudnom klubu. Na slici je bio Nikola i moja cura u njegovim rukama. Nakon toga njegovi su mi prijatelji počeli pisati kako bi reagirao kad bi znao da me moja cura vara i slične gluposti. Potpuno sam poludio i napisao sam joj poruku u kojoj sam izvrijeđao i nju i sve koji su bili tamo. Rekao sam joj da je gotovo, da je više nikad ne želim vidjeti i da je sve uništila. Tu noć uopće nisam spavao. Jučer je pročitala poruku, ali ništa nije odgovorila. Sljedećeg jutra je napisala samo čekaj ljubavi i nakon toga poslala mi je glasovnu poruku. Nisam htio čuti šta ima za reći, bilo mi je sve jedno i jednostavno nisam mogao čuti još više laži. Blokirao sam je na svim platformama, nju i sve njene prijateljice. Volio sam je, ali morao sam se maknuti prije nego bude prekasno. Srećom, studirat ćemo u udaljenim gradovima, tako da je više nikad ne moram vidjeti. Prošlo je 7 godina. Već sam je zaboravio. Ok, zaboravio nisam, ali više ne mislim na nju skoro svaki dan. Danas studiram u Parizu. Par puta sam mijenjao studij i grad. Jednog dana sam sjedio u stanu i čekao posjetu. Danas bi trebala doći nova studentica iz Hrvatske koja se prijavila za slobodnu sobu u našem stanu. Mislio sam možda je neka zgodna cura, pa sam odlučio da ću je sačekati i sve joj pokazati. Moj je sustanar pisao sa njom i sve dogovorio, tako da ja nisam imao pojma tko je ona. Odjednom je zazvonilo na vratima i u nadi da će me sačekati ljepotica, skočio sam sa kauča i otvorio vrata. Na vratima me čekalo jako neugodno iznenađenje. Znam, mislite da je to moja bivša cura od prije 7 godina, ali ne. Bila je njena tad najbolja prijateljica koja me odmah prepoznala i opalila mi šamar. Pitao sam je
kako se usuđuje i rekao sam joj da sad može zaboraviti sobu u našem stanu. Kad sam je malo bolje pogledao, vidio sam suze u njenim očima. Nazvala me idiotom i rekla mi da moja bivša cura nije zaslužila to što sam joj napravio. Pitala me zašto nisam poslušao glasovnu poruku i kako sam je mogao jednostavno ignorirati. Rekla je da poslušam i okrenula se i otišla. Otkopao sam svoj stari mobitel, upalio ga i stvarno našao njenu zadnju poruku u blokiranim kontaktima. Pritisnuo sam play i poslušao. Molim te, poslušaj me ljubavi. Nije onako kako ti se čini. Nikola i njegovi prijatelji su me drogirali. Nisam znala šta radim, kao ni moje prijateljice. Pokušali su me silovati i skoro su uspjeli. U zadnji je tren došla policija i spasila me. Nisam ti se mogla prije javiti jer sam cijelu noć provela u stanici. Oprosti mi, molim te, evo više nikad neću ići na godišnji bez tebe, samo molim te dođi i pokupi me odavde. To je bio kraj njezine glasovne poruke. Bio sam potpuni idiot, njezina je prijateljica imala pravo. Sve sam uništio. Nazvao sam je istu večer, na moju sreću nije promijenila broj. Počeli smo pričat i imao sam osjećaj kao da se ništa nije promijenilo. Kemija je još uvijek bila tu. Saznao sam da u zadnjih 7 godina nije bila s nikim u vezi i da još uvijek misli na mene. Nakon par dana sam odletio u Hrvatsku da je vidim. Prvi pogled je slijedio zagrljaj, a onda i poljubac. Sve mi je oprostila, baš kao anđeo koji je uvijek i bila. Danas smo oženjeni, sretni, a ja se još uvijek pitam da li je činjenica da je njena prijateljica bila na mojim vratima bila samo slučajnost ili možda nešto više.